U gradu Bonu u Njemačkoj, daleke 1770. godine, rodio se dječak po imenu Ludwig van Beethoven. Njegov tata, Johann, bio je glazbenik. Kad je primijetio da Ludwig ima izniman sluh i da lako pamti melodije, odlučio je, od njega će napraviti glazbeno čudo. Ali tata nije bio blag. Budio bi malog Beethovena usred noći i tjerao ga da vježba klavir satima. Iako je to bilo teško, Ludwig je ubrzo postao poznat kao čudo od djeteta. Sa samo 7 godina već je nastupao pred publikom. Beethoven nije volio školu, imao je teškoće s pravopisom i računanjem, ali je zato imao nevjerojatnu glazbenu moć. Kada bi nešto čuo samo jednom, mogao bi to odmah i odsvirati. Kažu da je imao apsolutni sluh, poseban i rijedak dar pomoću kojeg uvijek znaš koji ton svira, baš kao da čuješ boje. Njegova obitelj nije bila bogata, pa je još kao tinejdžer počeo zarađivati sviranjem i podučavanjem. Kad mu je bilo 17 godina, otišao je u veliki glazbeni grad Beč. Tamo je upoznao slavnog Mozarta, koji je navodno rekao: "Pazite na tog mladića, još će se o njemu čuti." Kasnije je učio i kod Josefa Haydna, još jednog velikog skladatelja. Beethoven nije volio stroga pravila. Njegova glazba bila je drugačija, snažna, slobodna, prepuna osjećaja. Kad bi svirao, ljudi bi osjećali radost, tugu, uzbuđenje, pa čak i nadu. Sve odjednom. Svojim je notama pričao priče koje riječi nisu mogle ispričati. Ali tada se dogodilo nešto strašno. Kad je imao oko 26 godina, Beethoven je primijetio da počinje gubiti sluh. Isprva nije čuo visoke tonove, zatim su došli šumovi, a onda gotovo potpuna tišina. Zamislite to, glazbenik koji ne može čuti. Bio je očajan, ali nije odustao. Počeo je stavljati štapić između zuba i klavira kako bi mogao osjećati vibracije. Umjesto razgovora, nosio je bilježnice u koje su mu ljudi pisali. A glazbu je, umjesto ušima, slušao u svojoj glavi i u srcu. U svojim 40. godinama života Beethoven je bio gotovo potpuno gluh. Ipak, upravo tada je skladao neka od svojih najvećih dijela. Njegova najpoznatija skladba je 9. simfonija, koja završava pjesmom Oda radosti. Kad je prvi put izvedena, Beethoven je stajao uz orkestar, ne znajući da mu publika oduševljeno plješće. Nije čuo ni note, ni ovacije. Tada ga je dirigent nježno okrenuo prema publici i Beethoven je vidio. Svi su bili na nogama, pljeskali su i slavili glazbu koju je stvorio bez da ju je mogao čuti.
Beethoven je umro 1827. godine u dobi od 56 godina. Njegov sprovod u Beču pratio je ogroman broj ljudi, više od 20.000. Svi su znali da je svijet izgubio glazbenog genija. No njegova glazba nikad nije utihnula. Danas se njegova djela izvode diljem svijeta, u koncertnim dvoranama, filmovima, crtićima, a Oda radosti postala je i himna Europske unije, znak zajedništva i ljepote. Beethoven nam je pokazao da ni jedna prepreka nije nepremostiva kad radiš ono što voliš. I kad ti se učini da nešto ne ide od ruke, da je preteško, da si preumoran, ne odustaj. Sjeti se Ludviga, dječaka iz Bona koji je izgubio sluh, ali je i dalje čuo glazbu jer ju je slušao srcem.